U katedrali Svetoga Vida u Rijeci povjerenik za ekumenizam i međureligijski dijalog Riječke nadbiskupije Mario Gerić predvodio je ekumensko slavlje u povodu završetka molitvene osmine za jedinstvo kršćana, a koja se odvijala od 18. do 25. siječnja. U molitvi su sudjelovali predstavnici Katoličke crkve, Evangeličke crkve u Rijeci i udruge Mladi za Krista, a predstavnici Baptističke crkve i u Rijeci i Makedonske pravoslavne crkvene općine Sveti car Konstantin i carica Elena iz opravdanih razloga su izostali. Pastorica Evangeličke crkve u Rijeci Melanie Ivančević u propovjedi je naglasila važnost održavanja ove zajedničke molitve za jedinstvo crkve. Ova molitva je zapravo samo zaziv Bogu da blagoslovi svu onu ekumenu koja se događa i svo ono zajedništvo kojemu živimo i približavamo se i kroz godinu. Da Gospodin blagoslovi naše napore, padove, sve što se događa, cijeli taj život koji se događa između ovog molitvenog tjedna i onog što ćemo, nadamo se, i sljedeće godine se susresti. Osvrnula se i na ovogodišnje geslo pod kojim se okupljaju razne kršćanske molitvene zajednice u svijetu. Učite se dobrim dijelima, pravdi težite. Svjedoci smo da smo svi gladni pravde, u bilo kojem smislu te riječi. Gladni smo oproštenja, gladni smo ljubavi, gladni smo zajedništva i susreta, razumijevanja. I ostaćemo gladni dok god se ne učimo dobrim dijelima. Jako je zanimljivo kako je prorok Izaija rekao: učite se dobrim dijelima. Očito nismo rođeni da znamo to samo po sebi. Čula sam da se i voljeti uči, kao i praštati, kao i primati u zajedništvo. Ono što možemo danas jest nastojati surađivati s Bogom i biti njegove ruke i noge ovdje na zemlji. Često se događa da, kada se okupimo oko stvarnih potreba u svijetu, više naš pogled nije uperen u nas same, već smo svi angažirani oko onih kojima je pomoć potrebna. Rekla je pastorica Ivančević i poručila neka to bude naša ekumena, da tako i dalje živimo u ovome gradu. Upravo nastojanje oko različitih inicijativa i molitvenih susreta koji doprinose jedinstvu kršćana prvi je i nužan korak za ostvarenje sna o sveopćem zajedništvu i bratstvu cijeloga čovječanstva kako ga vidi Papa Franjo. Ne možemo zaboraviti Isusovu želju da svi budu jedno. Ta važnost i vrijednost onoga što smo kroz ovaj tjedan i inače na ovome području činili nije rezultat naših ljudskih u prvome redu zaključivanja, uviđanja potrebe za nečim takvim i naših ljudskih nastojanja, nego je odgovor na Kristovu molitvu, na Kristovo zauzimanje i traženje za njegove učenike da budu jedno, da budu jedinstveni u svome življenju, da budu zajedno, da imaju to zajedništvo i da kroz to zajedništvo budu svjedočanstvo ovome svijetu, da budu sakramenat crkve, sakramenat Božje prisutnosti, Božjega djelovanja koje je onaj faktor koji ujedinjuje, koji ne razjedinjuje, i u tom smislu to je najveća vrijednost, dakle leži upravo u toj Kristovoj želji da svi budu jedno. Upravo ova sinoda koja se događa u cijeloj crkvi i u našoj mjesnoj crkvi, u našoj riječkoj nadbiskupiji je jedan sličan hod, a to je jedan hod prema ponovnom otkrivanju ovoga zajedništva, ponovnom otkrivanju zajedničkoga sudjelovanja u životu zajednice koja se smatra zajednicom Kristovih učenika, zajednicom onih koji žive u Isusu Kristu, crpe svoj život u Isusu Kristu i iz tog života zapravo primaju zajedničko poslanje u odnosu na ovaj svijet.